Kako bi pomogli mladim ljudima u svojoj općini da steknu vještine tražene na tržištu rada te ostanu raditi u svojoj sredini, u općini Antunovac su organizirali edukaciju za web dizajnere koju je uspješno i završilo 8 mladih Antunovčana. Njima je danas načelnik općine Ivan Anušić uručio i certifikat o završenoj edukaciji. Ovaj projekt iz IT edukacije vrijedan 74.000 kuna općina Antunovac ostvarila je u suradnji s udrugom mladih Alfa, a su financirani sredstvima Ministarstva socijalne politike i mladih. Ovi certifikati proširili su im znanje, ali obogatili životopis u koje će moći upisati da su educirani web dizajneri te osposobljeni klijentima po narudžbi raditi stranice. Znači puno jer ovaj web dizajn i sve što se tiče IT sektora je sada vrlo popularno u svijetu i sve se vrti oko interneta i ovo je jedna super, kako bi rekla, opcija i nadogradnja za neki posao puno bolji, jer ovaj posao se može raditi bilo gdje, sa bilo kim iz cijeloga svijeta i u biti cijeli svijet je, ti može biti klijent. Dio njih ranije nije ni mislio da će se razvijati u smjeru web dizajnera, a sada se na to znanje oslanjaju u želji da nađu posao. Mi možemo raditi i web stranice, uglavnom bilo kakve, za bilo kakve klijente. To jeste bio konačni cilj općinskog tima kad se odlučio provesti ovaj projekt, kako bi mlade naoružali novim znanjem za borbu na tržištu rada i ostanak u svojoj sredini. Ovo znanje za koje su danas primili certifikat može ih usmjeriti i u budućem zanimanju cjeloživotnom. Kako su tijekom edukacije susretali predstavnike osječkog IT sektora, moguće je kako će dio njih, zahvaljujući poslovnim kontaktima, riješiti pitanje zaposlenja. Rezultat u biti ove edukacije koja je trajala 2,5 mjeseca u općini Antunovac, koju je provodila tvrtka Fly Startup iz Osijek Software City-a je da je 8 mladih dobilo priliku da se i zaposli upravo na radu na web dizajnu kod njih. Od njih 8, njih 4 koji su se pokazali najboljima, prošli tjedan su bili na praksi, a vjerojatnost je da će njih 2 ostati i raditi. A to je kruna projekta koji je proveden bez velike pompe, a iz korijena je promijenio perspektivu nekim osobama. U Antunovcu će, kažu, nastaviti sa sličnim projektima. U susret Uskrsu u općini Antunovac već godinama pohode i darivaju svoje umirovljenike, ali i vrtićku djecu. Od prije 2 godine u Antunovcu je u funkciji vrtić Snjeguljica s odjelom i u Ivanovcu, što je značajno unaprijedilo kvalitetu skrbi za djecu i svakodnevicu tamošnjih mladih obitelji. A dodatnu radost uvijek iznova unese i prigodno blagdansko darivanje, koje je i danas upriličeno. Uskrs kao i ostali blagdani najviše smisla imaju ako se približe slabima, ali i malima. U općini Antunovac o tome vode posebnog računa i to ne samo na riječima, već i djelima. Tamošnji prije 2 godine otvoren vrtić načelnik je danas pohodio na radost 50-ak mališana. Ja znam da ste vi očekivali Zeku, ali Zeke nema. Zeko je zapeo negdje i on je poslao mene, ali to okej. Kiša pada i on ne može, kad on nema kišobran, on ne može ići po kiši i tako. Tako da on mene poslao, evo ja se nadam da se vi nećete ljuti, tako samo mjesto njega vama dam poklone. To će to biti okej. A ja mislim da hoće. Prigodni darovi za vrtićarce neizostavni su dio Antunovačkog Uskrsa. Mi i za božićne blagdane i za uskrsne blagdane uvijek se sjetimo i naših umirovljenika, ali naravno i naše djece. Tako da evo, za Uskrs smo sad posjetili oba 2 vrtića općine Antunovac i Ivanovcu Antunovcu i darovali smo se prigodnim poklonima 90 djece koji pohađaju vrtićku i predškolsku skupinu u vrtićima u Antunovcu. Jeste malo pregledali šta ima u njima? Da, ja imam album. Evo, doista nam je izuzetna radost ugostiti gospodina načelnika i njegove suradnike, pogotovo kad se rade o ovakvim blagdanima koji vesele djecu. I nikad ne dođe praznih ruku? Naravno, gospodin načelnik nikad ne dođe praznih ruku, tako da nam je ovo izvrsna prilika da ga ugostimo i da mi njega malo razveselimo ovim kratkim programom. Djeca su se zahvalila na sebi svojstven način pjesmom i recitacijama, a potom su skupa s tetama nastavili na izradi uskrsnih ukrasa kako bi aranžirali svoj vrtić koji iznimno puno znači kako njima, tako još više Antunovačkim roditeljima.